Četvrtija, veseli učenici Osječke osnovne škole Franje Krežme. Lagali bi kad bismo vam rekli da nemamo računalo jer je naša škola e-škola. Međutim, naše je računalo već prilično staro, često i sporo. I dugo moramo čekati da nam se neka prezentacija, video zapis ili kviz otvori. A mi smo nestrpljivi i uvijek u potrazi za novim znanjima. Kao razred smo jako aktivni i uspješni u raznim područjima. Glas Slavonije mi je dodijelio prvu nagradu na likovnom natječaju. Izvrsni smo i u sportu. Bili smo najmlađa ekipa koja je osvojila medalju na natjecanju u Graničaru. U svoje slobodno vrijeme rado trčim, a za školu redovito osvajam medalje u krosu. Na natjecanju Matematička liga bile smo druge u Hrvatskoj. Najbolji smo i u Klokanu. Istražujemo i učimo na fakultetu. Upoznajemo prijatelje iz drugih zemalja. Potrebno nam je računalo koje ima kameru i zvučnik kako bi ih mogli vidjeti i čuti. Želimo u prezentacijama i virtualnim knjigama zabilježiti naše uspjehe. Želimo roditeljima pokazati šta smo sve u školi radili. Kada se poslije ljetnih praznika vratimo u školu, želimo svojim prijateljima pokazati kako je lijepa naša domovina, kako ronimo, veslamo, kako planinarimo, crtamo u pijesku i navijamo za svoj klub. A za sve to nam je potrebno jedno lijepo novo računalo, pametno poput nas. A mislite li da ga zaslužujemo?